Dobar dan svima još jednom i dobrodošli u e, našu posljednju cijelinu u okviru današnjeg predavanja. Ono što nam je ostalo jest upoznati se sa još jednom porodicom optimizacijskih algoritama koji su zapravo dovoljno drugačije utemeljeni e, da, da ima smisla e, ispričati malo priču i o njima. Konkretno radi se o algoritmima kolonije mrava. Algoritmi kolonije mrava, vidjet ćete kad prođemo kroz uh, ove slajdove, interesantni su po tome što spadaju populacijske algoritme, ali za razliku od standardnih populacijskih algoritama, niti u jednom trenutku u memoriji ne drže čitavu populaciju rješenja. Znači, uh, algoritmi kolonije mrava funkcioniraju zapravo na jedan način, gdje kolonija kao kolonija pokušava tijekom tijekom više iteracija tijekom svog života izgraditi nekakvo kolektivno znanje na temelju kojega će jedinke u sljedećem trenutku onda graditi nova rješenja. I za razliku od genetskog algoritma koji smo prethodno obradili i koji bi po onim našim podjelama heuristika spadao u algoritme koji, koji iterativno malo po malo perturbiraju i mijenjaju trenutno rješenje, Algoritmi kolonije mrava spadaju u one takozvane konstrukcijske heuristike. Znači, mravi će u svakom trenutku, u svakoj iteraciji, nanovo krenuti konstruirati rješenje komponentu po komponentu jednom kad izgrade konačno rješenje, moći ćemo vrednovati to rješenje. E sad, kako će birati, koju će komponentu sljedeću dodati u rješenje, pa to je ono što će biti određeno zapravo tim kolektivnim znanjem koji će čitava kolonija mrava iz generacije u generaciju na neki način pamtiti i ažurirati kako bi, kako bi postupak izgradnje rješenja bio sve bolji i bolji i kvalitetniji. Ok, pa u onom uvodnom dijelu, već sam bio spomenuo, mravi iskazuju vrlo, vrlo interesantna i zanimljiva ponašanja. Uh, Jedno od svojih stava koje, koje fascinira zapravo znanstvenike Je da uspješno pronalaze najkraći put uh, od izvora hrane pa do mravnjaka Znači kad gledate kako mravi uh, transportiraju hranu od izvora gdje su je našli pa do mravnjaka Taj put će vrlo često biti uh, zapravo najkraći mogući Ono što bi čovjek rekao optimalan put I sad kako je to moguće? Znači, znanstvenici su proveli nekoliko eksperimenata i ja bih za početak htio možda staviti čisto stvari u perspektivu. Probajte razmišljati o tom jednom malom mravu. Mravi kao, kao vrsta generalno imaju jako loše razvijen osjet vida i mravi zapravo prilikom kretanja se ne oslanjaju na vid. S druge strane, mrav po dimenzijama je vrlo, vrlo malen, a može transportirati hranu koja je recimo nekoliko metara ili nekoliko desetaka metara čak udaljena od, od same kolonije. Što znači, ta da mrav ima jako dobro razvijen osjet vida, mjesto gdje se nalazi hrana, s obzirom na njegove dimenzije, toliko, toliko daleko da, da to naprosto ne bi funkcioniralo. I mravi doista ne uslanjaju se u praksi na, na osjet vida, nego to funkcionira nekako drugačije. I sad, znanstvenici ne bi bili znanstvenici da nisu rekli, ok, ajmo mi otkriti o čemu se tu radi. Dakle, kako te stvari doista funkcioniraju Naredljena so tri eksperimenta. Prvi eksperiment je tzv. eksperiment dvokrakov mosta. gdje, zamislite ovdje je mravnjak i sad ovo u trećoj dimenziji bi trebalo biti zapravo zatvoreno, zamislite da to kao cjevčica. I onda se ta cjevčica grana ovdje u dva kraka, krakovi su pod kutem od 60 stupnjeva, duljina je bila 15 cm, evo imamo ovdje ove dimenzije, i ti krakovi se spajaju sa, na, na, ovom drugom kraju i u ovom dijelu tog dvokrakog mosta se nalazi izvor hrane. Znači, prvi eksperiment koji su znanstvenici radili je da su više puta puta a, vratili mrave u mravnjak, jel? resetirali čitav, čitav eksperiment i gledali što će se događati. I mravi su naravno krenuli cirkulirati kroz, kroz jednu granu, drugu granu, nositi hranu i nakon nekog vremena, budući da je hrane bilo dosta, taj promet mrava se stabilizirao. I jednom kad, su, kad je došlo do stabilizacije tog prometa, onda su znanstvenici, ok, prekinuli eksperiment, resetirali čitavu priču iz početka, ponovili eksperiment, pa ponovili eksperiment, pa ponovili eksperiment i tako dalje. Dakle, to je prvi eksperiment. Namjerno vam neću reći što se još dogodilo, zato što vam želim opisati što je bio sljedeći eksperiment. U sljedećem eksperimentu opet imamo dvokraki most, znači kao što je ovdje prikazano, samo što je jedan od ovih krakova bio dosta dulji u odnosu na ovaj drugi krak. I sad znanstvenici su opet ponavljali puno puta eksperiment, puštali mrave i gledali kojim krakovima je došlo do stabilizacije prometa, znači što se u konačnici dogodilo. I sad ovdje je došlo vrijeme možda reći što, što je opaženo. Kod ovog dvokrakog mosta gdje su krakovi jednako dugački, dogodilo se interesantna stvar. Znači, promet mrava se stabilizirao i to uvijek jednim od krakova. Znači, čovjek bi rekao možda budući da su oba kraka jednako dugačka, da će u, nekakvom, u nekakvoj stabilnoj situaciji pola mrava ići ovuda, pola mrava ići ovuda i transportirati hranu. Međutim, to se nije dogodilo. Ono što se dogodilo jest kad je došlo do stabilizacije onda su mravi odabrali jedan od krakova. I sad, kroz ponavljanje eksperimenata, da, u praksi, ono, 50% slučajeva su odabrali, recimo, ovaj ljevi krak, u 50% slučajeva su odabrali desni krak, ali stabilizacija je uvijek završila sa time da, da mravi napuste jedan krak i dominantno idu onim drugim. Kod ovog, kod eksperimenta broj 2, isti rezultat je opažen, međutim, u 100 posto slučajeva mravi su stabilizirali promet ovim kraćim krakom. Dakle, ovaj dugački krak je bio napušten. I sad to je vrlo interesantno. Znači, kad su oba dva kraka jednako dugačka, tražimo optimalni put, pa svejedno mi. Dakle, mogu ljevim krakom, mogu desnim krakom. Vidite, kad su ova dva kraka različitih duljina, mravi su konzistentno stabilizirali transport hrane ovim ovdje kraćim, dakle, optimalnim putem. Ok, e sad znanstvenike je zanimala još jedna stvar i onda su napravili treći eksperiment u okviru tog trećeg eksperimenta ovaj prolaz ovim kraćim, uh, kraćim krakom su blokirali dakle zamislite ovdje blokada jedna i ovdje je bila blokada i pustili su mrave i mravi, naravno, jedinim mogućim putem kojim su mogli, to je bio ovaj ovdje dulji krat, stabilizirao se promet mrava i mravi su transportirali hranu, znači od izvora do mravnjaka ovim duljim putem. I onda su znanstvenici maknuli ove blokade. Dakle, ovo su otvorili i ovo su otvorili i gledali što se događa. I što mislite što se dogodilo? Interesantno. Da, dogodilo se jedno veliko ništa. Dakle, Mravi su i dalje nastavili koristiti ovaj put koji je očito duži, znači, u kontekstu optimizacije nije, nije optimalan put. Nastavili su jednom kad je došlo do stabilizacije, nastavili su koristiti ovaj put koji je odabran prilikom tog te, te rane faze, znači stabilizacije ok i sad kako objasniti ovakvo ponašanje što se zapravo događa Danja ispitivanja su pokazala da mravi prilikom kretanja ispuštaju određenu vrstu kemikalija koje su dosta nestabilne e, nazivamo ih feromoni i e, konkretno mravlje vrste obično e, ispuštaju da pače, to veću količinu feromona što se kreću putem koji ima veću količinu hrane. Znači, tamo gdje nađu bogati izvor, kad se vraćaju natrag, onda ispuštaju veću količinu feromona. No, ako zanemarimo sad možda iz stvarnih bioloških sustava, recimo takve nekakve efekte, Objašnjenje eksperimenata se može svesti na zapravo jedan vrlo, vrlo jednostavan mehanizam. A to je činjenica da su istraživanja pokazala da mrav odluku o tome kamo će zamislite, ono, napravi jedan korak, pa, ok, sad razmišlja kuće, pa onda donese odluku, pa napravi sljedeći korak, pa razmišlja kuće, i tako dalje. Istraživanja su pokazala da mravi imaju vrlo, vrlo dobro razvijen, razvijen osjet feromona i to prostorni osjet feromona. Znači, oni mogu vrlo fino detektirati, recimo, da sa ljeve strane postoji puno veća koncentracija feromonskih tragova, nego sa desne strane. Ili da, da ispred je recimo puno veća koncentracija feromonskih tragova, no što je to ljevo ili desno. I ono što je interesantno jest da se čini da je ponašanje mrava određeno tim, tim osjetom feromonskih tragova, ali ne na jedan pohlepan način, u smislu da, ok, tamo gdje ima više feromonskih tragova, ja u tom smjeru idem, nego da je kretanje zapravo slučajno, ali modulirano količinom feromonskih tragova. Što znači, što više feromonskih tragova recimo ima sa ljeve strane, to je veća vjerojatnost da će mrav krenuti na ljevu stranu, ali ne nužno, dakle nije garancija, nije uh, pohlepan, nije pohlepan uh, pristup. Ok, i sad, kako bismo objasnili onda ovaj prvi eksperiment, gdje je uvijek došlo do stabilizacije, ali jednim od krakova i to u 50% slučajeva jednim, u 50% slučajeva drugim? Pa, trebamo uvažiti činjenicu da reći da nešto ima 50% vjerojatnost da se dogodi, znači da će u 50% slučajeva onda, jer pazite, inicijalno mravka dođe iz mravnjaka na, na ovaj ovdje dio i sad mora birati ide li ljevo, li ide li desno, inicijalno nema feromonskih tragova. Znači, on osjeća istu količinu feromonskih tragova, ljevo i desno. Prema tome, on će random odabrati ili jedan krak ili drugi krak. Sljedeći mrav koji dolazi osjeća istu količinu feromonskih tragova, random će odabrati jedan krak ili drugi krak. Sljedeći mrav koji dolazi, random će odabrati jedan krak ili drugi krak. Međutim, mravi prilikom kretanja, znači stvarni mravi prilikom kretanja, već ne samo pri povratku, nego generalno prilikom kretanja, ostavljaju određenu količinu feromonskih tragova za sobom i sljedeći mrav koji dolazi ovdje, znači već osjeća nekakvu količinu feromonskih tragova kroz oba dva kraka. I sad da se vratim na onu misao koju sam krenuo, znači reći da nešto ima 50% šanse ne znači da je to sad savršeno uređeno. U smislu, ako je jedan mrav sad otišao u gornji krak, e sad sljedeći nužno mora otići u donji krak. Ne, to znači u prosjeku na velik broj slučajeva, kada biste gledali, podjednak broj mrava bi išao u jedan krak kao i u drugi krak. Ali činjenica je da ako se dogodi pod utjecajem slučajnosti, recimo da tri mrava više završe u ovom ljevom traku, kraku nego u ovom desnom, onda je ovdje malo veća količina feromonskih tragova. I sad sljedeći mrav koji dolazi ovdje, već, znači, on donosi odluku o tome u kojoj od krakova će krenut um, slučajno, ali ta slučajnost ta vjerojatnost je modelirana, odnosno, modulirana količinom feromonskih tragova kojih ovdje sad vidite ima malo više. I ako ih tu ima malo više, onda i on malo skloni ići tim krakom pa sad taj mrav, recimo, može, ipak ne, reći ja ću ići ovim dolje krakom, ali dogodit će se situacija, možda sljedeći mrav opet vidi neki disbalans pa ode tim krakom gdje je bilo više feromonskih tragova i time još malo poveća količinu feromonskih tragova. I sad vidite, nakon nekog vremena zbog tog disbalansa, dogodit će se zapravo da će kroz jedan krak količina feromonskih tragova počet puno jače rasti nego kroz ovaj drugi krak i time će još više mrava ići tim krakom zbog čega će količina feromonskih tragova tu opet još više rasti i tako će doći zapravo do stabilizacije prometa jednim od ovih krakova, a drugi krak će biti napušten. Tu i tamo će neki ono individualac je, krenuti tamo kamo niko drugi ne ide, dakle ovim krakom, ali on će ostaviti toliko malu količinu feromonskih tragova da to s obzirom na akumuliranu količinu kroz onaj drugi krak zapravo neće, neće bitnije uh, promijeniti ovu dinamiku. Uh, sad je jasno i što se događa u ovom ovdje slučaju, zato što ovaj krak je kraći, a to znači ako 50% mrava kreće jednim, a 50% drugim, i onda kad se vraćamo natrag, 50% kreće jednim, 50% kreće drugim, uh, pazite, ovi koji su krenuli ovdje još neće ni stići doći, kad će ovi već krenuti ovdje, proć doći do izvora i krenut se vraćati natrag. I ovdje će se puno prije dogoditi ovaj disbalans u ovom kraćem kraku, tu će se nakupiti puno veća količina feromonskih tragova i e, mravi koji su išli ovim putem zapravo rjeđe će koristiti ovaj put, a time će, budući da su feromoni hlapive kemikalije, kao što sam rekao, doći do, do puno bržeg zapravo nestanka tih e, tragova ovim ovdje putem i time će se promet dodatno stabilizirati ovim kraćim putem ovo naravno objašnjava i onaj treći krak dakle podsjetit ću vas rekli smo ovaj, ovaj, odnosno, ovaj treći eksperiment ovaj krak ovdje u trećem eksperimentu je bio blokiran i mravi su išli jedinim mogućim putem. Dakle, to je kroz ovaj duži ovdje krak. Tu je nastala toliko velika količina feromonskih tragova, da jednom kad su ovi e, prolazi odblokirani, znači prolaz ovdje, prolaz ovdje, gotovo nitko od mrava nije e, birao ovaj put. Pa i kad neko slučajno odluči ovim putem, njegov utjecaj je toliko zanemariv u odnosu na koloniju koja, koja ide ovim e, duljim putem, da... da nema dovoljno snage, ajmo reći, značajnije promijeniti omjer feromonskih tragova koji su u ovom duljem kraku i kraćem kraku, tako da jednom kad dođe do stabilizacije tog ponašanja, onda mravi koriste ovaj krać, dulji krak. Ok, što iz ovoga zapravo trebamo zapamtiti? Znači, primijetite, mrav prilikom kretanja donosi slučajnu odluku, i sad, kada bismo imali više ovakvih segmenata, znači ono jedno čvorište, pa nakon toga neko drugo čvorište, pa nakon toga neko treće čvorište, dakle vidite, mravi bi kontinuirano morali u svakom od tih čvorišta donijeti novu odluku što birati i tim putem opet ostavljaju nekakve količine feromonskih tragova na koji način kolonija zapravo uči i pronalazi optimalno rješenje pa to rješenje je de facto pohranjeno u količinama feromonskih tragova koje imamo na pojedinim bridovima znači u ovom slučaju kod dvokrakog mosta znači kroz ove krakove koje imamo u ovom eksperimentu znači ono je, ono je pohranjeno zapravo kroz jedan posredan način kroz, kroz deponirane količine feromonskih tragova. Ok, i ovu priču smo ispričali, pa neću ponavljati. Međutim, kako to možemo iskoristiti za optimizaciju? Pa evo, ja ću vam za početak dati jedan jednostavan primjer. Znači, zamislite da imamo sad situaciju gdje imamo mravinjak i onda imamo e, tri kraka, znači imamo vezu između čvorišta 1, 2, 1, 3, 1, 4, pa onda imamo od 3 do 4 krak, e, naravno 1, 3 krak isto postoji, 3, 5 krak postoji i tako dalje. I ovdje se u ovom čvorištu nalazi izvor hrane e sad ovdje ono što možete primijetiti jest da se ovdje nalazi zapravo jedan problem koji je, reprezentiran, koji je reprezentiran strukturom grafa i ono što bismo htjeli pronaći ovdje je najkraći put od ovog početnog čvora do ovog konačnog čvora Uh, ono što ćemo pokazati je da, da mravlji algoritam, odnosno algoritam koji ćemo inspirirati ovim ponašanjem koje smo vidjeli kod, kod mravlje kolonije, da može rješavati takav problem ovo odmah ću se ogradit nije problem trgovačkog putnika znači ovo nije onaj problem gdje je potrebno obići sve čvorove kroz svaki proći samo jednom i onda pronaći zapravo najkraći mogući takav ciklus da se vratimo natrag ovo je puno jednostavnija varijanta problema i za ovakvu varijantu problema mi imamo i učinkovitih algoritama koji ovo mogu uh, riješiti dakle ovo nije np težak optimizacijski problem ali zgodno zato što može ilustrirati ponašanje, a onda mi istu, istu tu ideju možemo primijeniti i na problem trgovačkog putnika, koji je NP-težak problem. Ok, pa sad što ćemo napraviti? Znači, inicijalno, na svaki od ovih bridova, dakle gdje postoje veze između čvorova na svaki od ovih bridova, ćemo deponirati odgovarajuću količinu feromonskih tragova. I početno ta količina feromonskih tragova, označit ćemo je stavu nula, je konstantna. Znači ona je ista na svim bridovima. Dakle, neovisno o tome što već vizualno vidimo da je ovo dulji brid od brida 1.3, Inicijalno količina feromonskih tragova bit će ista, znači stavit ćemo istu količinu kroz sve ove bridove. I zatim ćemo reći sljedeće. Ok, ako se mrav nalazi u čvoru i i razmatra hoće li preći u čvor j, vjerojatnost da iz čvora i odluči prijeći u čvor j bit će određena ovim izrazom. A ovaj izraz primijetite kaže da je ta vjerojatnost proporcionalna količini feromonskih tragova. E sad samo ovo moramo znat pažljivo pročitati. Znači kaže nekakav razlomak, znači kaže uzmi količinu feromonskih tragova, zanemarite na trenutak ovu, ovu potenciju alfa, zamislite da nema. Znači kaže pogledaj kakva je količina feromonskih tragova između bridova i J, jer tu vjerojatnost razmatram. Znači, želim prijeći, pitam se, hoću li prijeći iz čvora 1 u čvor 3. Što mi kaže ovaj izraz? Pa kaže, ok, pogledaj kolika je količina feromonskih tragova na ovom bridu 1, 3 i kakva je ona u odnosu na, znači radimo sad ovaj omjer, sad imamo tu nekakvu sumu. E sad sumu čega? Feromonskih tragova između i, dakle otkud krećem, i svih čvorova L, s kojima sam spojen, dakle u koje teoretski mogu prijeći. A to znači ovdje u sumu, u ovom konkretnom slučaju, moram uzeti kolika je količina feromonskih tragova između čvorova 1 i 2, znači na ovom bridu, između 1 i 3 na ovom bridu i između 1 i 4 na ovom bridu. Evo ga. I primijetite početno budući da su količine fermonskih tragova iste, to će biti tau nula, tau nula, tau nula, prema tome kolika je vjerojatnost da prijeđem iz čvora 1 u čvor 3, to je tau nula kroz, tau 0 plus tau 0 plus tau 0. Pa to je zapravo tau 0 kroz 3 tau 0. Tau 0 se pokrati, to je jedna trećina. Znači, početno, vjerojatnost da je iz 1 u 3 idem je jedna trećina, vjerojatnost da je iz 1 u 2, iz istog razloga će biti jedna trećina, vjerojatnost da je iz 1 u 4 bit će jedna trećina. Ok, i sad mrav donese odluku, ono, baci kocku i recimo da se pomakne u čvor 4. E sad što radimo? Znači, budući da se bavimo rješavanjem optimizacijskih problema, onda možemo napraviti jednu stvar koju mali mrav ne može, a to je graditi de facto listu zabrana. Znači, možemo reći da budući da je mrav već prošao ovim uh, bridom 1, 4, znači za njega su sad i grad 1 i grad 4 ili čvor 1, čvor 4, 4, ovisi koji problem rješavate, postali nedostupni i sad iz čvora uh, 4, 4, znači na isti način, čemu računati, koje su vjerojatnosti da odaberem jedan od čvorova sa kojima sam povezan. Ja sad iz četiri mogu teoretski otići u 1, mogu otići u 3, mogu otići u 6, mogu otići u sedam. Međutim, budući da sam u jedan već bio, onda ćemo to dodati u zabranu i reći, ok, taj opće ne razmatram, i onda ćemo reći, ok, trebam vidjeti samo vjerojatnost da iz četiri odem u tri, da iz četiri odem u sedam i da iz četiri odem u šest. I ona će biti upravo jednaka, znači da iz četiri odem u tri, bit će Količina feromonskih tragova ovdje kroz suma feromonskih tragova 4, 3, 4, 7, 4, 6. Znači tu gdje mogu ići, sa time onda to normiram. Uh, na taj način ćemo osigurati da se ne možemo vraćati natrag, znači da kroz ovo konzistentno pronalazimo nekakav put i sad prvi mrav će proći nekim putem, znači recimo 1, 4, evo 6, 10, pa baš nijemo sreće, 7, 8, 9 i, i onda evo skrenuo u 11. I sad vidite taj put, mi ga jednom kad ga on konstruira, mi ga možemo izmjeriti. Znači možemo ga vrednovati koliko je dobar uh, ali sad imamo mravnjak, znači sad puštamo sljedećeg mrava. I primijetite, nismo radili nikakve korekcije feromonskih tragova još. Znači, kad ćemo, raditi, kad ćemo primijeniti ovo na rješavanje optimizacijskih problema, držat ćemo količinu feromonskih tragova za sada zamrznute. Prema tome sad puštamo sljedećeg mrava. Sljedeći mrav opet vidi jednu trećinu, jednu trećinu, jednu trećinu. Pa random odabere neki put, recimo možda trojku, pa odavde onda može samo u 4 5, znači to će biti 50% šansa ovdje, 50% šansa ovdje, recimo da odabro 5, pa možda, pa možda evo 8, pa, sedam pa, pa 11 pa je on time iskonstruirao jedan put čiju dobrotu opet možemo izmjeriti. Pa onda uzmemo sljedećeg mrava i pustimo njega da konstruira. I on opet, vidite, random nasumice bira, ali primijetite da je ovo konstruktivistički algoritam, ovo je konstruktivistička heuristika. Znači, mi konstruiramo komponentu po komponentu rješenja. Idem iz jedan, pa onda idem recimo u tri, pa kao sljedeću komponentu biram četiri, pa kao sljedeću biram sedam, pa kao sljedeću biram jedanaest. I sad pustit ćemo čitavu koloniju, a u, našem, u našoj programskoj implementaciji to će zapravo biti jedan broj. Mi ćemo reći, evo, imamo primjerice populaciju od 30 mrava. Što znači da ćemo 30 nasumičnih staza generirati oslanjajući se na ovo pravilo. I sad za svaku od tih staza koje smo izgenerirali moći ćemo provjeriti koliko je ta staza dobra. I jednom kad smo, kad smo ustanovili koliko su te staze dobre, e sad pazite što ćemo napraviti. Znači sad možemo implementirati ovu ideju da su feromonski tragovi, nest, su feromoni de facto nestabilne kemikalije, i da, da hlape kroz vrijeme, pa ćemo količinu feromonskih tragova koje čuvamo, a mi ćemo implementacijski de facto ovo moći čuvati u jednoj matrici. Dakle, zamislite jednu matricu decimalnih brojeva, dvodimenzijsko, dvodimenzijsko polje, matrica, koja vam kaže na prvi redak, drugi stupac, Jel, to je, to, je, element koji kaže koliko feromona ima između čvora 1 i čvora 2. Prvi redak, treći stupac, taj element, znači na sjetištu toga, kaže koliko feromona ima na, na ovom bridu između 1 i 3. Što ćemo napraviti? Proći ćemo kroz sve feromonske tragove i malo ćemo ih, kažemo, ispariti. A to ispariti znači potisnut ćemo ih. Kako ćemo ih potisnuti? Tako da ih pomnožimo sa brojem koji je manji od 1. Recimo, ako ih pomnožimo sa 0,9, onda efektivno, znači ostalo ih je 90%, 10% ih isparilo. I e, kod mravnjeg algoritma definirat ćemo jedan parametar, zvaće se ro, taj ro će biti stopa isparavanja. Ta stopa isparavanja je znači, između 0 i 1, i u ovom primjeru koji sam vam dao, znači, stopa isparavanja bi bila 0 1. 10% se događa isparavanje, pa zbog toga e, trenutne vrijednosti svih feromanskih tragova množimo sa 1 minus ro znači množimo sa 1 minus stopa isparavanja i time smo ih zapravo potisnuli znači, na 90% trenutnih i sad zamislite da prođemo za svakog mrava putem koji je, je taj mrav konstruirao i tim putem, znači samo po tim bridovima, deponiramo novu količinu feromonskih tragova, ali na način, da kažemo da će ta količina biti proporcionalna dobroti rješenja. Budući da ovdje tražimo što je moguće kraći put, znači onaj mrav koji je našao kratak put, taj će tim putem deponirati veliku količinu feromona. Onaj mrav koji je našao dugačak put, taj će tim putem deponirati malu količinu feromona. Znači, htjeli bismo zapravo ugraditi jedan mehanizam koji će osigurati da mravi putem koji su odabrali, odnosno koji su konstruirali, deponiraju novu količinu feromonskih tragova koja je proporcionalna upravo dobroti rješenja. I sad, što to znači? recimo mrav koji je prošao putem 1, 4, 7, 11, to je super put. Dakle, to je najkraći put i taj će na ovaj brid, ovaj brid i ovaj brid deponirati puno novih feromona. Mrav koji je stvorio put, recimo, 1, 4, 3, 5, 2, 9, 11, znači dakle to će biti grozno dugačak put. Ok, taj će na ovaj brid isto vidite deponirati, ali malu količinu feromona, ili put grozan. 4, 3, tu će deponirati nekakvu malu količinu feromona, 3, 5, znači nekakvu malu količinu feromona i tako dalje. I sad kad pustite prvog mrava, drugog mrava, trećeg mrava i tako dalje, što se događa? putevi koji su kraći ili koji su komponente zapravo onih kraćih puteva, ti bridovi će dobiti u prosjeku veću količinu feromonskih tragova nego oni drugi, nego oni drugi bridovi. I jednom kad smo to napravili, možemo zapravo restartat čitav, čitav eksperiment. Jel? Znači, možemo sad nanovo krenuti. Ajmo reći, ok, svi mravi su ponovo u koloni, Ajmo pustiti prvog mrava da konstruira novi put. Ali pazite, ako smo sada radili kao što sam opisao malo prije, tada sada više nismo u situaciji da je tu ta u nula i tu ta u nula i tu ta u nula. Zašto? Zato što za početak sve smo feromonske tragove potisnuli, pa ih je znači, već nakon tog potiskivanja bilo manje, a nakon toga smo svugdje dodali novu količinu feromonskih tragova, ali budući da je recimo ovaj segment dio dobrog puta, onda je tu vjerojatno dodano puno više feromonskih tragova nego na ovom putu 1, ili 1, 2. Posljedica, više mrava će taj put sad birati kako bi gradilo svoje svoje nove prijedloge rješenja. I time se zapravo pretraživanje kroz ovaj graf fokusira. Vidite, ove, ove nove količine feromonskih tragova zapravo moduliraju koji bridovi će biti u kojoj mjeri istraživani. I malo po malo, znači što su a, ti bridovi bliži onom optimalnom putu, to će ih zapravo s vremenom više mrava birati i tu će rasti količina feromonskih feromonskih tragova, na ovim ostalim bridovima doći će do potiskivanja feromonskih tragova i uh, promet će se zapravo stabilizirati dobrim putevima. E sad ovdje moram staviti odmah jednu uh, ogradu. Uh, ovaj algoritam koji će raditi na način koji sam vam upravo opisao znači nije zapravo algoritam koji će garantirano pronaći optimalan put dakle niko ne kaže da se ne može dogoditi da ste random loše birali i da eto nikad se možda baš niko nije odabrao ovaj put 1 4 i zbog toga se dogodila stabilizacija recimo jednim putem koji je evo 1 3 4 7 -11. I, i to je ok a primijetite to nije baš tako loš put nije optimalan znači nije najkraći mogući ali, ali sigurno nije loš kao što je put, ne znam, 1, 3, 5, 2, 9, 8, ne znam, 7, 4, 6, 10, 11, koji vas provrti kroz kroz praktički čitav ovaj graf prije nego što vas dopelja do, do izvora hrane. Znači, algoritmu se može dogoditi da zapne u, u lokalnom optimumu, da, do, da dođe do stabilizacije tih feromonskih tragova prerano, znači da to konvergira prema nekom, neoptimalnom rješenju. Ali vrlo često to rješenje neće biti baš niti neupotrebivo. Dakle, neće biti pretjerano loše. Znači, vrlo često ta rješenja će već biti sasvim pristojna rješenja. Ok, parametar alfa koji, koji ovdje postoji u ovoj formuli je jedan dodatni parametar koji utječe zapravo na, na, na mjeru kojom apsolutna vrijednost feromonskih tragova utječe na ovu ovdje vjerojatnost. Tako da to je jedan dodatni parametar algoritma koji možemo podešavati i tako ga prilagođavati uh, problemu. Ok, uh, ja ću vam sad pokrenut, dakle ovdje smo negdje stali sa genetskim algoritmom, uh, naš sljedeći primjer, a taj će biti, uh, je li ako, ili kako sam ga, ako simple, Ehe, jednostavni, to to to, dakle evo ga, jednostavni mravlja algoritam. Što radim? Rješavam problem trgovačkog putnika. 30 gradova, evo ga, 30 gradova. Dakle, to istopnom pretragom ne ide, jel? o tome smo već, već bili pričali. I sad gledajte, imam populaciju i od 30 mrava, znači 30 mrava konstruira staze, i pazite, ovo je prva konstruirana staza. Znači, naš prvi mrav je odlučio odavde otići ovdje, vidite, diagonalno suprotno, pa je odavde slučajno odabrao ovaj grad pa je odavde slučajno odabrao sad. teško mi je ovo pratiti valjda ide ovdje pa tu se nešto događa sad ne znam više ali vidite tko je, ko je sve ne, ne, nekakve bijesne čudne odluke donosi i taj put je grozan A, možemo pustiti sljedećeg mrava Aha, korak, ok, dakle sljedeći mrav, vidite, grozan put, sljedeći mrav, grozan put. I, I sad tu ima, znači, toga, ajmo ovako, populacija, pa pustit ćemo ga, evo, znači svih 30 je sad odvrtilo svoje puteve. I svi oni su, su našli nekakve puteve i sad ćete primijetiti, već ovdje, ne znam, vidjeli se u ovom trenutku već na videu, Količine deponiranih feromonskih tragova Vidite, sad ovdje postaje malo tamnije Znači tu ih ima Ovdje ih ima Ovdje ih ima Ovo su dosta loši putevi i ono što će se kroz, kroz vrijeme događati, očekivat ću da, da će se sve manje i manje feromonskih tragova deponirati po ovakvim nekakvim čudnim dijagonalama a da će se velika količina deponirati upravo na ovim putevima dakle između ova dva grada između ova dva grada ova dva grada i tako dalje i ajmo sad pustiti znači, sljedeću populaciju evo korak i gledajte ovdje se ispisuje znači vidite najbolje rješenje Ajde, pustit ću ovako malo dolje. Znači, najbolje rješenje koje je našao neki mrav nakon prve iteracije, najbolje rješenje koje je našao mrav nakon druge iteracije. Znači, ove nove količine feromonskih tragova koje usmjeravaju pretragu, sad su već pomogle. Imamo put koji je malo kraći. Ajmo polerat sljedeću populaciju. Vidite, znači tu smo, tu smo se sad sa 900 na, na 600 za, za 300, 300 i nešto. Uh, smo, smo se popravili. Ajmo sljedeći, sljedeća iteracija, sljedeća iteracija, sljedeća iteracija. Evo vidite ovdje je interesantno, između iteracije 3, iteracije 4, niti jedan mrav u četvrtoj iteraciji nije našao niš boljega. Tako da i dalje najbolje rješenje je ovo ovdje. Ali onda u petoj iteraciji opet za 500 smo popravili rješenje, u sljedećoj iteraciji za, za nekakvih stotinjak smo popravili rješenje. I sad idemo pustiti ovo malo po malo, ja ću sad pustiti ga na automatiku dalje, znači da vrti je naprosto. E, ali možda zgodno zaprimijetiti, gledajte ovdje, sad ima velika količina feromonskih tragova, znači ovo je još uvijek nekakav put kojim dosta mrava ide, ali primijetite recimo ovdje, vidite ovdje dosta sivoga ima ovim putevima ima dosta sivoga gledajte ovdje ima dosta sivoga znači dosta jaki feromonski tragovi sad su na ovim kraćim već segmentima a ovdje polako će ovo izblijediti idemo pustiti sad ovo da, da radi znači automatski idemo korak i ide znači generacija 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 i vidite, put postaje sve bolji i bolji i bolji, nalazimo sve bolje. Vidite, između praktički se nestali su feromonski tragovi i jake količine feromonskih tragova su deponirane praktički po ovim susjednim segmentima. Ok, ovo moramo pustiti, čini mi se da sam do 300 stavio limiter, pa nakon 300. Te, uh, iteracije, odnosno 300. Te kolonije de facto, prikazat će se pronađeno najbolje rješenje. Znači ovdje smo zaglavili, ovo nije optimalno rješenje. I činjenica da nije, evo vidimo ovdje, jel? Ali gledajte, znači kolonija je ustanovila, evo da odavde dobro otići ovdje, odavde dobro otići ovdje, odavde dobro ovdje. E sad tu bilo bi super recimo da su ovaj put pronašli, pa ovaj, ne, umjesto toga recimo pronašli su put odavde do ovdje, pa ga tu malo vrati, pa nakon toga ide. I sad tu isto se, tu se nešto dogodi, čini mi se, odavde možda ode ovdje, pa ga tu vrati, pa onda ide dalje. Znači ima tu, evo to isto vidimo ovdje se dogodi, znači ne, ne, nekakva mala razlika ovdje, recimo vidite, i ovdje isto tako ima, ima, jedan takav slučaj. Ali primijetite ovaj postupak koji smo koristili, Zapravo nigdje nije imao eksplicite ugrađenu heuristiku koja bi rekla, gle, ova dva grada su blizu, pa daj češće biraj put iz ovog grada u ovaj grad, nego iz ovog grada u ovaj grad, zato što ovaj je tamo grozno daleko. A svejedno, već ovaj vrlo jednostavan postupak koji se temelji naprosto na tome da gledamo kakva je kvaliteta konačnog rješenja i na temelju toga deponiramo novu količinu feromonskih tragova proporcionalno dobroti, postupak već radi zapravo vrlo, vrlo, vrlo dobro. Idemo ovo pokrenuti još jednom da vidimo što će se dogoditi. Znači, odmah ću ga staviti na automatiku i pustiti da odvrti svojih 300 iteracija. Ok, tu je stao, aha, evo ga, opet krenuo je, 1300, evo sad je već bolji nego što je bio prije, mislim da prije bio na 1300 i nešto, iako niti ovo nije, nije optimalno rješenje. Ali ponovljam još jednom ono na što bi vam htio skrenuti pažnju. Primijetite da ovdje nikakvih, ono što bi čovjek rekao zdravo razumskih heuristika, mi nismo ugradili, a algoritam koji smo opisali već uspjeva pronaći zapravo nekakva rješenja koja su praktički upotrebiva, znači koja nisu daleko od optimalnih rješenja. I ovo je, znači, problem pronalaska najkraćeg Hamiltonovog ciklusa. Dakle, o tome pričamo, problem trgovačkog putnika. Evo, pustit ćemo ga još jednom samo, pa onda ćemo nastaviti dalje, čisto da vidimo što će se dogoditi, možda bude lošije, možda bude bolje, to je karakteristika metaheuristika, znači nemamo garanciju optimalnosti, ali često dobivamo rješenja koja su upotrebiva. Ovdje mi se čini da, je, da su količina feromonskih tragova već toliko stabilizirane da mravi praktički više ne istražuju. I to je možda, to je možda jedna od stvari koja je nešto sa čime, ako, ako pišete i koristite ovakve algoritme, o tome treba voditi računa. Znači, ne bismo htjeli da jednom kada dođe do potpune stabilizacije, da vrtimo iteracije i trošimo vrijeme, a zapravo se ništa ne događa. Evo vidite, ovaj put je sad već sasvim pristojan. Dakle, ovo je tu sve lijepo spojeno, tu se nešto dogodilo, dakle, odavde je otišao ovdje pa se vratio ovdje, pa onda odavde je otišao ovdje pa se vratio ovdje, i sad vidite, evo, ovo i tu još imamo ovu jednu zamjenu. I sad primijetite, ovako rješenje se zapravo da i popraviti, i to vrlo jednostavnim jeftinim heuristikama, problemski specifičnim heuristikama, a to su heuristike obrtanja koje kažu ajde pogledaj ako imaš slijed od nekakva četiri grada, probaj lokalno ispermutirati samo redoslijed i provjeri što se dogodi. I vidite, takva jednostavna heuristika, kad bismo je provrtili u jednom prolazu kroz ovo, već bi riješila recimo ovaj ovdje problem, a možda bi malo popravila i ovdje uh, nekakve probleme. Ok, Znači, to je ovaj jednostavan uh, pristup. Uh, ono što sam vam osto dužan reći je uh, čemu je proporcionalna količina feromonskih tragova? Pa ona je proporcionalna sad moram reći kratkoći puta, znači mi mjerimo koliko je put dugačak i onda uh, biramo kao novu količinu feromonskih tragova zapravo vrijednost 1 kroz duljina pronađenog puta. I sad vidite što je duljina pronađenog puta veća, to će, to će količina feromonskih tragova koju deponiramo biti manja. Ok, sad vratit ću se na ono što sam također malo prije rekao. Uh, ovaj algoritam uspjeva pronaći, vidite, nevjerojatno dobra rješenja, a bez da smo mu dali ikakav input s naše strane, u smislu, gle, ona dva grada koja su bila blizu, pa daj probaj češće ići između ta dva grada, jer budući da tražim optimalan put, a to je onaj koji je minimalne ukupne duljine, pa valjda je dobro češće birati one gradove koji su, koji su bliže. Dakle, ne mogu reći da garantirano uvijek treba uzeti one najbliži, jer to znamo, to je pohlepna heuristika i ona ne vodi nužno prema optimalnom rješenju. Ali vrlo često na, na, na masi segmenata to će biti zapravo istina. I onda a, proširenje ovog algoritma je takozvani algoritam mravlji sustav, znači end system to je algoritam koji uz količinu feromonskih tragova, znači to su ovi tau parametri, uvodi još jedan parametar koji označavamo sa grčkim slovom eta. Radi se o još jednoj numeričkoj vrijednosti koju možemo pridijeliti svakom od ovih bridova, a njezina interpretacija je da je to heuristička informacija. Heuristička informacija koja kaže koliko je dobro ići između recimo grada 1 i 2, u odnosu na grad 1 i 3, u odnosu na grad 1, i 4. Kako odrediti ove iznose? Pa mogli bismo staviti evo, na svaki od ovih bridova heurističku informaciju koja je jednaka naprosto jedan kroz duljina brida. I sad vidite što je duljina brida veća, to će ovaj broj biti manji. Znači čvorovi koji su međusobno bliži imat će veći iznos heurističke informacije. I u tom slučaju, formula za odabir, znači za, za, za vjerojatnost između ova dva grada, modificira se na sljedeći način. Znači sad više ne gledam samo kakav je omjer količine feromonskih tragova na tom bridu kroz sumu feromonskih tragova po svim bridovima po kojima teoretski mogu prijeći, nego gledam umjesto toga ovaj umnožak. Znači, gledam i ova slova su čak tako dobro odabrana da, da lagano možete zapamtit. Znači, gledam umnožak tau na alfa puta eta na beta. Jel? Vrlo lagano se zapamtit. Tau na alfa puta eta na beta. Uh, taj umnožak gledam u odnosu na takve umnoške svih bridova po kojima mogu prijeći. Znači ovdje konkretno recimo kad me zanima kolika je vjerojatnost da ću iz grada 1 ići u grad 3, ja gledam umnožak tau 1, 3 puta eta 1, 3 kroz suma tau 1, 2 puta eta 1, 2 plus tau 1, 3 puta eta 1, 3 plus tau 1, 4 puta eta 1, 4. I sad ovdje ovi parametri alfa i beta znači dodatno omogućavaju da se nezavisno zapravo napravi jedan balans između toga u kojoj mjeri slušam tau, a u kojoj mjeri slušam heurističku informaciju. Ok, ok. Kako odabrati početnu količinu feromonskih tragova? Znači, to je još jedno od pitanja koje treba adresirati. I ideja bi bila vrlo jednostavna. Kako bismo izbjegli da, da bespotrebno, recimo, početno postavimo premalu količinu feromonskih tragova ili preveliku količinu feromonskih tragova, pa onda ovo što deponiramo zapravo ne može utjecati na, na, na promjenu ponašanja mrava, dok, dok onim isparavanjem, ako je izvorna količina feromonskih tragova bila nekoliko redova veličina veća, recimo, od onoga što deponiramo, onda ćemo trebati čekati dugo vremena, vrtit puno iteracija algoritma, da isparavanje potisne te feromonske tragove na nekakve iznose koji su sumjerljivi onome što dalje deponiramo, kako bi to onda moglo početi raditi ovu razliku između boljih bridova i loših uh, bridova. Ok, uh, zbog zbog toga se kao savjet zapravo preporuča ajde iskoristi nekakvu jednostavnu lokalnu heuristiku. I ta lokalna heuristika je ovdje heuristika najbližeg susjeda, nearest neighbor, vidite, i zato ovaj NN, engleski nearest neighbor, kaže ajde napravi jedan prolaz, znači kroz ovaj graf, i probaj pronaći put od mravnjaka do izvora koristeći tu nekakvu jednostavnu determinističku heuristiku. Ko kaže, uzmi uvijek prvi sljedeći najbliži uh, čvor. I to bi kod nas značilo, recimo, da ćemo odavde iz 1 uzet 3, iz 3 ćemo uzet 5 i onda iz 5, ha, sad šta je najbliže je ovo, vidite, 2, i onda ćemo morati iz 2, znači u jedan se više ne možemo vratiti, 9, i onda bi ta uzela 8, i onda uh, u pet smo već bili, tu se ne možemo vratiti, a i ovo mi se čini da je dulje, znači birali bismo sedam i nakon toga najbliže ovdje je stvarno izvor. Evo, i onda bismo izmjerili koliki je taj put, znači tu udaljenost bismo uzeli u obzir i onda smo rekli svaki mrav deponira kao jedan kroz duljina njegovog puta. I sad ako imamo u koloni m mrava, onda će M mrava deponirati u prosjeku recimo toliku količinu feromonskih tragova i onda kao ta u nula, znači kao početnu količinu feromonskih tragova, upravo odaberemo uh, tako određenu količinu feromonskih tragova. Uh, prilikom, uh, prilikom deponiranja nove količine feromonskih tragova nije nužno da sve mrave pustimo da deponiraju uh, putevima kojima su prošli i praksa pokazuje zapravo da to radi dosta loše. Ono što radi bolje je da napravimo jednu selekciju, pa recimo pustimo našu populaciju od recimo n jednako 30 mrava, sortiramo pronađene puteve po kvaliteti i onda uzmemo recimo M jednako 3, najbolja mrava i tim samo, samo kroz ta tri puta nakon svake iteracije deponiramo novu količinu feromonskih tragova. To u praksi se pokazuje da radi bolje. U tom smislu ovaj M je onda zapravo ne veličina kolonije, nego broj mrava koji koristimo nakon svake iteracije kako bi, kako bi deponirali novu količinu feromonskih tragova ok znači adresirali smo kako postaviti kako odrediti početnu količinu feromonskih tragova objasnili smo na koji način će sada mravi određivati ove vjerojatnosti e sad bi vam skrenuo pažnju na još jedan moment zbog kojeg je ovaj algoritam u dosta velikoj prednosti u odnosu na onaj prethodni koji sam vam pokazao sjetite se što se događa u početnom trenutku Znači, kada započinjemo pretraživanje, na svim bridovima ista količina feromonskih tragova. Ali ako je na svim bridovima ista količina feromonskih tragova, to znači da je P i J jednako, pazite, ovdje zapravo piše tau nula. Znači, tau nula na alfa puta eta i J na beta, kroz suma, svugdje ovdje piše tau nula puta odgovarajući eta. Pa taj tau nula iz ove sume mogu izlučiti van i onda ovdje tau nula i taj tau nula mogu pokratiti. I vidite, inicijalno će vjerojatnosti odabira čvorova biti zapravo modelirane omjerom heurističkih informacija. Znači, mi ćemo inicijalno ovdje imati, recimo, kolika vjerojatnost da idem iz 1 u 3, pa to će biti heuristička informacija 1, 3, kroz suma heuristička informacije 1, 2, 1, 3 i 1, 4. I što je ovdje veći iznos heurističkih informacija, to će ovaj brid već u startu biti vjerojatniji. I sad pazite kod onog problema trgovačkog putnika. Znači, na, na onoj slici gdje smo imali masu povezanih bridova, odnosno gradova koji su bili smješteni po, po onoj zapravo elipsoidi nekakvoj vrlo velika će biti heuristička informacija između dva susjedna grada, ono vizualno susjedno koji su bliska, a puno, puno manja će heuristička informacija biti između gradova koji su diametralno suprotni. I zbog toga će mravi već u ranim fazama tamo birati zapravo dosta kvalitetne puteve, ali opet vjerojatnosno, to je ono što je bitno, znači neće biti, neće biti pohlepan odabir koji bi rezultirao time da zapravo dobijemo algoritam koji onda vrlo često niti neće generirati optimalno rješenje, nego ćemo birati vjerojatnosno, ali će taj odabir biti, biti dosta usmjeren heurističkom informacijom jednom kad krene deponiranje, onda će ta heuristička informacija se sukobiti sa uh, količinama feromonskih tragova. I ovo će omogućiti koloniji da negdje gdje je heuristička informacija visoka, ali eto nije dobro ići tim putem, nije dobro u smislu globalnog rješenja nije dobro ići tim putem. Kolonija će imati mogućnost nadjačati tu heurističku informaciju visokom količinom feromonskih tragova i na taj način uvesti jedan jedan balans između ove dvije informacije i zapravo omogućiti koloniji da kroz vrijeme razvija sve kvalitetnije i kvalitetnije puteve. Okej. Okay kako glasi pseudokod ovog algoritma, znači ponavljaj dok nije kraj, ponovi za svakog mrava, stvori rješenje, vrednuj rješenje, znači taj korak smo razriješili, zatim isparimo sve feromonske tragove, znači ne putevima kojima su išli mravi, sve feromonske tragove, malo potisnemo, i nakon toga, kaže, ponovi za sve ili neke. I u praksi idemo ovo ili neke. Vrlo često to neke može da pa će biti jelitistički algoritam koji će birati samo najboljeg mrava, u trenutnoj, uh, u trenutnoj iteraciji i samo će njemu dopustiti da ažurira feromonske tragove putem kojim je on prošao. I znači to ćemo onda odraditi i sad se to ponavlja iz, uh, iz iteracije u iteraciju. Uh, evo kratak komentar možda na pojedine segmente samo. Znači, čisto da računski malo možete provjeriti jeste li shvatili što se konkretno događa. Znači, u proceduri stvori rješenje, mrav kreće iz nekog čvora, recimo iz čvora 4, temeljem vjerojatnosti bira sljedeći čvor, pa nakon toga sljedeći čvor i tako dalje. I sad ovdje imate jedan konkretan primjer. Znači, čisto da možete malo proračunati. Uz alfa 1 i uz beta 2, mrav koji se nalazi u čvoru 4, a može birati hoće li u čvorove 3, 6 i 7, uz pretpostavku da su vrijednosti feromonskih ovakve kakve su ovdje prikazane i heurističkih informacija ovakve kakve su ovdje prikazane, vjerojatnosti će biti evo ovakve ovdje. Znači, da će iz 4 odabrati 3, vjerojatnost će biti nešto ispod 12%, iz 4 da će odabrati 6, vjerojatnost je oko 24%, i da će iz 4 odabrati 7, vjerojatnost je 64%. Ok, ubacite u kalkulator provjerite jeste li dobro shvatili, ako dobivate nekakve druge brojke, nešto krivo radite. Ok, vredno i rješenje, znači to je funkcija koja će izračunati ukupnu duljinu puta, prelazak iz jednog čvora u drugi, tipično povezan s određenom cijenom, ako pričamo o problemu trgovačkog putnika, pa to će biti, znači čvorovi će biti gradovi, a taj, taj prolaz kroz brid zapravo nadodaje kilometražu, znači koliko kilometara smo prešli na putu iz jednog grada u drugi grad. spa ostvari tragove, znači to je također jedan od postupaka koji imamo u ovom algoritmu, znači feromonske tragove po svim bridovima umanjit ćemo za određen iznos. I rekao sam, ovaj ro je faktor isparavanja, ako je on 10%, to znači da nova vrijednost feromonskih tragova mora biti stara puta 0,9. Zato ovdje 1 minus ro, znači trenutnu vrijednost feromonskih tragova množim sa 1 minus ro. I sad primijetite, ako smo to napravili. Znači, recimo da je stopa isparavanja bila... Ajde da je malo agresivnija, čisto da vidite što će se dogoditi, a bit će nam lagano računat. Znači da je 50%. To znači da jednim, jedan brid množimo, znači njegova trenutna količina feromonskih tragova, će nakon toga postati njegova količina puta 1 minus 0,5 je 0,5, znači 0,5 prethodne. I sad, ako u sljedećoj iteraciji, niti jedan, odnosno ako recimo ako deponiranje radi samo najbolji mrav i najbolji mrav nije prošao tim bridom, onda ćemo samo tu ponovo depo... ispariti količinu feromonskih tragova, nećemo ništa nadodat. Što znači da sad ćemo tih 0,5 puta ona vrijednost ponovo pomnožiti sa 0,5-a, to je 0,5 na kvadrat. Dakle, sad više nećemo imati pola početne količine, nego četvrtinu početne količine. Ako u sljedećoj iteraciji niko ne prođe tim, tim putem i opet isparimo sa, sa 0,5, imat ćemo 0,5 na treću. Dakle, osminu, pa u sljedećoj iteraciji 16 pa u sljedećoj iteraciji 1 kroz 30, pa u sljedeći 64 I primijetite, ovo je, ovo je eksponencijalna progresija. Dakle, geometrijski se smanjuje količina feromonskih tragova. Međutim, ova operacija je izuzetno skupa. Uh, iz razloga što graf ima jako puno bridova. Znači, ako rješavate problem trgovačkog putnika, i to u onom labavom scenariju, gdje kažete da trgovački putnik avionom može letiti iz bilo kojeg brida u bilo koji brid, a vi onda iz svakog grada imate, imate vezu prema svakom gradu. I primijetite, to je, to je kvadratni broj bridova znači, koji imate. I ta operacija, onda trčanja kroz, kroz to sve, zapravo može biti dosta skupa. Kako se radi ažuriranje, već sam objasnio, ovo je samo drugi pogled na čitavu stvar. Kaže, znači, ažuriraj tragove, koliko ću dodati, znači kaže ovaj delta tau i jod, znači koliko ću dodati novih feromonskih tragova na, na, na ovom bridu koji povezuje čvor i i čvor jod, zamrava, zamrava k. Pa to će biti onda, znači rekli smo, jedan kroz duljina puta mrava k, kada? Pa ako je mrav prošao tim bridom. Znači ako je taj brid na putu kojim je prošao mrav, inače će delta tau iot za, za mrava k biti nula. I sad možemo reći onda novo stanje će za, za e, količinu feromonskih tragova na bridu iot biti staro stanje plus idem proći po svim mravima i vidjet koliko svaki mrav deponira na tom bridu. Znači, ovo je formula koja je teorijski korektna, ali u praksi to nikad nećemo ovako implementirati. Zato što ovo ide za svaki brid, pa gleda za svakog mrava i to nema smisla. Puno jednostavnije će nam biti pogledat za svakog mrava ili one koji deponiraju, kojim putem su oni prošli i samo tim putem deponirati odgovarajuću količinu feromonskih tragova. Znači, ovo je na, na, na razini teorijskog izraza, zapravo ekvivalentno, implementacijski ćemo to raditi upravo kako sam rekao. I sad vam mogu pokazati, evo imam jedan kao malo složeniji slučaj, znači gradovi su malo drugačije raspoređeni, ako ant system valda, sh, ok, evo idemo, idemo to pokrenuti, Znači, opet, uh, aha, e sad primijetite, da, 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 ovdje možemo još, možda malo prokomentirati. Dakle, ovdje mravi random su odabrali puteve, jel? Znači, ovo ovaj je put koji je prvi mrav stvorio. Ali primijetite, on dosta ima odabira koji su bliski. Znači, odavde je odabro ovo, ok, odavde je odabro ovo, znači nije, nije odabro ovaj tamo negdje gran. Odavde, vidite, odabro je ovaj kao sljedeći, odavde ovaj kao sljedeći. E sad, kud ovo ide dalje? Odavde, e tu ga je sad zeznuo Ajde, ovo je odabro Ali nakon toga kao sljedeći grad je odabro ovoga Pa kao sljedeći ovoga, pa kao sljedeći ovoga I sad ne znam primjećujete li Da već Neki segmenti puta Koji ovaj mrav zapravo gradi Su segmenti koji bi Teoretski možda mogli biti i u optimalnom putu Znači to su već nekakvi Dijelovi koji Budući da su tu bliski gradovi U pitanju, postoji Dosta velika šansa da, da bi to mogli biti nekakvi sastavni dijelovi i onog optimalnog rješenja. Evo, za sljedećeg mrava, vidite, za sljedećeg mrava, za sljedećeg mrava, znači, dosta njih češće će birati sad nekakve bliže gradove. Zašto? Zato što je sad odabir u ovom prvom trenutku, znači, proporcionalan uh, heurističkoj informaciji. Ok, i sad mogu pustiti na populaciju i vidjet, znači najbolje rješenje je bilo evo, nešto više od 2000. Sljedeća populacija, 1600, ok, i sad gledajte već nakon, jedna, nakon jednog koraka dosta velika količina feromonskih tragova, dosta velika količina feromonskih tragova, dosta velika, znači ovdje gdje se čini da bi moglo biti dobro dosta velike količine feromonskih tragova, a između ovi neki divlji putevi zapravo već su počeli hlapit' sljedeća iteracija, sljedeća iteracija i gledajte sve bolje, bolje, bolje rješenje. Evo ga pustit na automatiku, znači da vidimo što će se dogoditi. Ovo ćemo isto morat se čekati uh, 300 iteracija i onda ćemo pogledati kako izgleda konačno rješenje. Pogledajte kako je došlo već do, do jake stabilizacije feromonskih tragova, zapravo na putevima koji se čine da obećavaju. I ajmo vidjet evo ga, odlično. Super, evo ga, put koji je pronađen, pa evo sad ga gledam, čak možda je i optimalan. Nije mi samo jasno, bi li možda bio bolje da je odavde otišao ovdje pa ovdje, a ovo spojio sam ovako, evo. To je možda jedini sporni moment koji, koji mi se ovdje čini da je vrijedno ispitati. Ovo sve ostalo, ja ne vidim kako bi ovo na, na, na učinkovitiji način uh, uspio obići. I to je zapravo jedno, jedno lijepo svojstvo mravljeg algoritma što možemo unutra ugraditi nešto što kod genetskog algoritma je bilo dosta teško. A to je ovu heurističku informaciju, dakle nekako unutra kodirati ovo naše znanje koje imamo da mu pomognemo kako birati budući da se radi o konstruktivističkom pristupu znači kako birati iz koraka u korak koju sljedeću komponentu rješenja odabrati Mravnja algoritam nudi vrlo, vrlo jednostavan način, znači kako naše znanje koje imamo, ako ga imamo, o problemu, kako ga ugraditi unutra u sam problem i u postupak rješavanja. Evo, neću pokretati dalje ove primjere, s obzirom da je već dosta vremena prošlo. Možda nekakav zaključak da, da zamotamo ovu čitavu priču. Prirodom inspirirani algoritmi, pa to je danas vrlo vruće područje istraživanja, po prvi puta imamo nekakav način kako se uhvatiti u koštac sa, sa rješenjima za, za koje nam zapravo sa problemima za koje nam trebaju rješenja a koja iscrpnim pretragama de facto nismo mogli rješavati svakih nekoliko godina imamo po N novih algoritama i sad, pazite, ovo su slajdovi iz 2012. čini mi se pa vidite ovdje piše algoritam kolonije mrava, algoritam inteligentnih kapi vode da nije, nije pogreška doista se zove algoritam inteligentnih kapi vode i tako dalje znači motivacija uh, koje ljudi koriste kako bi uh, na temelju opažanja što se događa u prirodi oko njih kako bi to onda iskoristili da bi izgradili neke algoritamske koncepte koje možemo iskoristiti za optimizaciju dakle takvih takvih inspiracija danas ima beskonačno i ovakvih algoritama zapravo im masa. E sad ono što praksa naravno pokazuje da jednom kad krenete u implementaciju da mnogi ti algoritmi zapravo rade implementacijski iste stvari zovu ih drugačije ali na, na, razini, na razini manipuliranja podatkovnim strukturama, na razini manipuliranja rješenja, kad pogledate, zapravo mnogi ti algoritmi su, su analogoni nekih drugih algoritama. Tako da danas u stvarnosti, iako postoji, postoji, postoji masa ovih različitih optimizacijskih algoritama, malo je nekakvih fundamentalnih algoritamskih koncepata, koji su uh, korišteni kao sastavni dijelovi uh, takvih algoritama. I zato je dobro isto tako ako ćete se ikad baviti ovim područjem proučiti malo što ljudi rade kako funkcioniraju ovi različiti pristupi ne biste li si izgradili zapravo onaj nekakav fundamentalni skup elementarnih operacija koje se onda mogu koristiti za izgradnju optimizacijskih algoritama eto dao sam vam ovdje i jedan link nadam se da još uvijek funkcionira link na nastavu, čak i implementacija tih algoritama u nekom trenutku bila dostupna i možda, recimo vezano uz mravlje algoritme, evo, je vrijedno spomenuti od uh, Doriga, koji je jedan od autora ovog čitavog područja, uh, zapravo knjigu End Colony Optimization, knjiga je, ako se ne varam, iz 2004. Uh, čisto da dobijete osjećaj uh, za... za za recentnost čitavog područja dakle nije nešto iz stoljeća četvrtog prije krista nego, nego je nešto što je, što je zapravo relativno, relativno friško i, i još novo područje ok evo ga e, toliko od mene i e, moram reći i toliko od mene u okviru ovog kolegija Hvala vam lijepa na pažnji, hvala na druženju i ako zapnete oko bilo čega slobodno se javite, a vidimo se, nadam se, na diplomskom studiju na masi interesantnih predmeta.